5 minuta do 10 sati je. Znači, vrijeme je da se smirimo, da se pripremimo za službu pred Gospodinom i da otvorimo svoja srca. Provedimo ovo vrijeme u molitvi i traženju Božjeg blagoslova. Gospodin, neka bude sa svima nama i ovoga jutra. Lijepo je što smo odabrali da dođemo u dom Gospodnji i ovdje možemo provesti jedno lijepo vrijeme u prisutnosti Božoj.
I to je dobar odabir, ja vjerujem, za svakoga od nas. Dok sam išao ovdje u crkvu, gledam pred kafićima puno auta ima, pred Konzumom, pred ostalim trgovinama, sve puno vozila. Ali hvala Bogu i za one koji odaberu da dođu u Dom Gospodnji. I to je ono što nas veseli i raduje. Dobrodošli svi u Dom Gospodnji, pozdravljamo sve prijatelje, sve goste i sve ostale koji su ovdje i osjećajmo se dobro u Domu Gospodnjem. Na početku ove službe ja ću pozvati sestru Hildu, odmah na početku da to riješimo. Ona ima o svome radu u Švicarskoj, oni su iz Švicarskoj, inače je čerka od naših brata i sestre Kotarski iz Bilja, bivša Kotarski, sada se udala, ima troje djece, živi u Švicarskoj i tamo radi. Ona će sa nama podijeliti šta ima na srcu ovoga jutra. Otvorimo svoja srca i slušajmo. Izvoli. Dobar dan svima. Drago mi je jako. Dobro jutro svima. Drago mi je da smijem malo nešto pričat o našem radu. Izvinite da ne pričam baš jako dobro hrvatski, ali malo je to. Mi smo četiri žene iz četiri različitih skupština. Gospod nas je spojio i pripremao već par godine da imamo to nas, taj rad na srcu. Imamo veliko srce za te žene iz prostitucije i puno se molimo, skupimo se i onda idemo svakih tri nedelje, idemo jedno posle podne posjetiti te žene u kućama, u bordelima. Imamo u našem gradu šest takve kuće i jako puno mlade djevojke koje su u ropstvo, donesenju njih iz Poljske, iz Češke, iz Bulgarije, iz Rumanske, iz Ruske, od svugda njih donesenju puno njima. Obećaju posao da može ju čistiti ili u restoranu raditi, a poslije njih zatvoriju. I te kuće su uvijek zaključane i kad mi dođemo, onda nosimo poklon, a su slike spremne da se možda vidi ili je išlo. Julija Holfat. To je jedna žena koju smo izbavili baš prije dve nedelje. Ona se javila nakon posjete jedne, kad smo se molili za nju. Uvijek nosimo male poklone, onda nas vide na vrata, na video. Onda otključaju i većinom smijemo ući, već nas poznaju i mali poklon je uvijek kao vrata za srce od žene, jer se jako raduju da dođemo i pitamo. Aha, da, na poklonima uvijek piše biblijski stih ili rečenica, bo ti si voljena u Božjim očima ili drugi stih iz Biblije. Nosimo i traktate i jednom je i mama napisala karte kad je bilo Božić, pa su osobito onako dobili kartu i puno njih uvijek sačuvaju ili stavljaju u svoju sobu i gledaju i zahvalne su i za molitvu kad pitamo. Puno njih su mlade žene i žele se moliti za djecu
koja su ostali vani u kod kuće, no, u domovini. Nekad se molimo ako su bolesne ili imaju neki bol. Jednom smo baš isto čudo doživjeli da je jedna žena odmah na mjestu je bila iscijeljena. Imala je nešto u glavi i bol i odmah je rekla to je sad stvarno Bog napravio. I druge nedjelje kad smo nju posjetili je pričala kak je posle naše molitve je Bog učinio čudo da je dobila radno mjesto u Mađarskoj, njeno staro radno mjesto, i da se može vratiti kod curice, jako se radovala jer nema radna mjesta u Mađarskoj. Mene je jako dodirnilo kako je Isus se bavio sa, u Ivanovoj 8 možemo čitati kako je on sa... Hilda me zamolila da malo pomognem. Srdačno vas pozdravljam i želim vam Boži blagoslov na današnjem bogosluženju. Hildu je jako dirnilo taj događaj kad su kod Isusa doneli ženu koju su uhvatili na preljubu i Isusa su pitali, Gospodine, šta da radimo sa tom ženom? Prema Mozesovom zakonu trebali bi nju kamenovat. A šta ti kažeš? A Isus je počeo pisat nešto na zemlji, tako piše u Bibliji, i možda je pisalo o njihovim gresima. Znanstvenici sumnjaju da pisao nešto o njihovim gresima, o tih muškaraca koji su nju doveli. I posle su svi nestali polako i nije ni jedan ostao. I onda je Isus pitao ženu, pa gdje su tvoji tužitelji? A žena je rekla, nema Gospodine, svi su otišli. Onda je Isus rekao, pa ja te ne osuđujem, idi i ne greši više. I Isus nije osudio tu ženu i Hildu je to jako dotaklo prije 3 godine i tako je počelo taj posao da ona je razmišljala na to da je imala suosjećajnosti sa tim ženama koji bavi se prostitucijom. A ono što je ona pričala, puno ženi obećavaju posao iz Bulgarije, iz Rumunije, iz Mađarske, i da će posao dobiti u Švicarsku ili u Njemačku i onda njih odvezeju, to je organizirana banda. I onda njih prevariju i uzmeju njih pasuše i držiju njih u ropstvo. Zatvoreni su i ne smiju nigdje ići iako su jadne. I onda zato ona ide tako sa drugim ženama. Ja sumnjam da puno žene vjerne su se molili prošli mjesec jer čudo se desilo. Oni su bili u Italiju i ona nije ni znala do jučer da šta se desilo. Mirko je otvorio vesti i gledao vesti da su uhvatili u Rumuniju jednu bandu koji baš to radiju. I pokazalo je, ne znam da li je neko vidio, pokazali su da kako su njih odveli i uhvatili su njih policija. Znači, Bog je odgovorio na molitve da su nekoliko njih uhvatili. Mm-hmm. I hvala Bogu i slava da se to desilo. Možeš nastaviti. Da, evo, ova žena u sredini se javila, što sam malo prije pričala, prije 2 nedelje baš. Pitala me šta da radi, sve preko mobitel. Njena radna dozvola je
istekla u Švicarskoj 3 mjeseca i rekla je da se sad mora vratiti u Njemačku na staro mjesto, u stari bordel. I onda sam rekla, nemoj ići, mi ćemo ti pomoći i ima mjesto, Bog ima put za tebe u slobodu. I onda je rekla, dobro, evo pakujem torbu i čekam vas. I onda sam jako bila sretna jer to je stvarno veliko čudo, to se desi jako retko. I onda sam znala, danas ćemo naći mjesto za nju negdje. I molimo se samo sa mojim ženama. I telefonirali smo vamo tamo. Na kraju smo našli blizu Hamburga jednu kuću za zaštitu takvih žena, jer u Švicarskoj ima 2 samo kuće i već nije bilo mjesta. I onda smo tamo ošli, ima možda još slike. Ona kuća je jako tajna, ne smije se dati adresu, ne smije se ni telefon broj. Evo tu vidimo, nisam smjela izvana slikat jer je tajno. Pored je skupština velika i imaju isto jako veliko srce za takve žene. Već 5 godina primaju, to je iza, takve žene. Bila je Mađarica sa djecama isto tamo unutri. Morala je djece iz Mađarske dovesti jer je mafija nju bedrot da će ubiti djece. Mafija je pretila da će nju ubiti. Ako ne isplati ovo i ovo. Tu vidimo ovu ženu koju smo tamo odneli, jako je sretna. Počela je ponovo i puno se moli i sluša duhovnu glazbu na mađarski i mi smo sad jako sretni da je tamo. Pomoć će joj naći radno mjesto i valjda iduće godine ili tak će ju i djecu i muža dobiti tamo. Htjela sam još reći, ta čuda se ne samo desi u velikom ili malom i u našim životima. I htjela sam ohrabriti za molitvu, jer molitva je sve. Bez molitve ništa ne ide. Na primjer, ova kuća isto postoji već 5 godine i košta 30.000 euro mjesečnom. A to samo vjerni plaćaju, vjerni iz skupštine. I rekla je ova koja vodi, to samo moguće što se uvijek mole i sakupi se toliko novaca i desi se puno čuda. I to i u našim životima želim, da se možemo moliti već u malom, ujutro prvo i zadnje i non stop. Hvala. Hvala našoj sestri na ovome što je govorila ovoga jutra. I to je jedna služba koja je vrlo opasna služba i vrlo teška, ali i te žene zaslužuju Božju ljubav i Božju brigu o sebi. Zato bih želio da se i ovo jutro pomolimo za ovaj rat što rade oni i da ih Bog čuva i da bude zaštita uvijek nad njima. Možemo ustati, ja ću zamoliti jednu sestru da se pomoli za ovaj rat koja ima na srcu. Hallelujah.
Haleluja, Isuse, slavimo te. Slavimo te, Isuse, budi blizu ti, Isuse. Haleluja. Haleluja. Ne smijemo riječ da kažemo, Gospode, a kad ovako slušamo, imamo puninu, Gospode, da bi mogli sve to svjedočanstvo da provedemo, Gospode, da kažemo. A Gospode, molim te, daj svijest, Gospode, Amen. Izvolite sjesti. Hvala Bogu za još jednu priliku da smo ovdje okupljeni i uvijek možemo nešto doživjeti, nešto čuti novo, neke nove predmete za koje trebamo moliti kao i ovoga. Nastavimo moliti zato i u svojim domovima i Bog je taj koji je došao upravo za one koji su u potrebama. Isus nije došao za one koji su sveti, koji su pravedni, nego je došao za grešnike. I hvala Bogu da je i nas pohodio i da je nas otkupio svojom krvlju. Dok je Isus bio na zemlji, uvijek su ga ispitivali nešto, jel' tako? I uvijek je odgovarao, ali piše nam Biblija da u ovome tekstu, jednome, to je 10. glava u Luci, samo ću malo ubrzat, došao je jedan učitelj i pitao je: Gospodine, šta mi treba činiti da baštinim život vječni? A to nije pitao ovako, da ga je previše zanimalo izgleda, nego je pitao da ga kuša, piše u Bibliji. Onda mu je, šta mu je Isus odgovorio? Ljubi Gospodina Boga svim srcem, svom dušom, svom snagom i svom pameći. Kaže, i bližnjega svojega kao samoga sebe. U tome se sve sastoji. Pitao sam se, šta to znači ljubiti Gospodina Boga svim srcem, svom dušom, svom pameći, svom snagom? Gdje se mi tu nalazimo? Gdje se ja nalazim? Ja ću prvo sebe pitati. U svome životu idemo i u dobru i u zlu i padnemo nekada i ovo učinimo. A gdje je tu da ljubimo Gospodina zaista onako kako On to traži od nas? Da ga svim srcem ljubimo. Ajmo se zapitati ovoga jutra, da li mi stvarno našega Gospodina ljubimo svim srcem, svom dušom? Šta znači ljubiti nekoga sa svim srcem, jel da? Kada ga imaš u srcu, kada želiš činiti ono što On naučava i ono što je On radio, to je ono kada Isus govori o tome, da nam Bog bude na prvome mjestu. Da li mi možemo uvijek činiti to tako? Pa kao ljudi, ja vjerujem da niko od nas ne može bez Božje pomoći. Mi možemo pričati, možemo pjevati lijepe pjesme i možemo sve činiti i govoriti ljubimo te Isuse, a ponekad se dešava u našem životu da ga i ne ljubimo, jel da? Kada činimo ono što nije dobro. Ali Bog želi da mi uvijek imamo svoje pouzdanje u njemu. Kada je Isus u našem srcu, onda iz našeg srca treba da nešto izvire, jel tako? Da se nešto vidi. Mi ljudi smo ponekad kao, ja ću za sebe reći, ponekad sam možda kao porezni ček, ono, jel da, kad me neko vidi, niko se ne obraduje poreznom čeku, jel tako? Tako i mi ljudi nekada smo turobni, loše volje ili bilo što drugo, a gdje je tu ona Božja iskrena ljubav da izvire iz nas? To je ono na čemu mi trebamo raditi. Bog nas poziva da se borimo u svome životu, a On će nas onda podupirati i pomoći nam da budemo pobjednici. Ne našom snagom, nego silom Božjom. Samo tako možemo ići naprijed. Jer kada budemo se dali u ruke Gospodinu, da On vodi sve u našem životu, tada ćemo biti drugačiji, tada će se dešavati promjene u našim životima, tada će radost vladati iz naših srca. I to je upravo ono,
Kada vidimo nekoga među našoj sredini, jel da, koji je vedar, koji je nasmijan, iz koga isijava van? Osmijeh može biti umjetan, ali radost Gospodnja kada je u čovjeku, to onda nije umjetno. To je onda nešto pravo što izvire iz njega. Ja želim ovo jutro dvoje, jedan mladi bračni par pozvati da će se oni moliti, ali upravo zbog čega? Upravo zbog toga što kada dođem u crkvu i kada vidim njih, i kada vidim taj osmijeh u njihovom srcu, i kada vidim tu vedrinu, onda se ja mogu osnažiti zbog toga. Oni sjede tamo u zadnjem redu, zbog djece. I upravo su oni za mene taj poticaj kako bi mi ljudi trebali biti otvoreni, kako bi trebali biti vedri i kako bi trebali biti puni radosti za Gospodina. To je sestra Marija i brat Dalibor. Osmijeh koji oni imaju i onaj koji oni mogu pružiti nama, to nam može puno govoriti. To je upravo ovo što kada je Bog u srcu, tada je naš osmijeh, tada je naša radost pred Gospodinom potpuna. Ja ću njih zamoliti da dođu ovdje naprijed i da se pomole za ovu službu i da se pomole za kamp u Orahovici za mlade. Oni su još uvijek mladi i mogu se pomoliti za to. Izvolite. Blagoslov svima, braće i sestre. Hvala Bogu za sve vas. Hvala Bogu za to veliko predivno spasenje koje On učinio u našim životima. I ovom prilikom želim ti reći, Gospodine Isuse, da te ljubimo, da te volimo, da te hvalimo i da te slavimo. I želimo, Gospodine, da ti povedeš ovu službu, da ti budeš proslavljen, Gospodine, u slavljenju, u propovjedi, Gospodine, da naša srca budu uzdignuta tebi, Gospodine. Mi te trebamo, silno te trebamo u svemu što činimo, jer znamo da bez tebe ne možemo učiniti ništa. Ti si, Gospodine, sve što nam treba. Hvala ti, Gospodine, što te imamo. Hvala ti, Gospodine, što se u svemu možemo na tebe osloniti. Hvala ti, Isuse, hvala ti, Isuse. Volimo te, ljubimo te, slavimo te. Zauvijek ja dajem svu slavu Ocu, Sinu i Duhu Svetom. Amen. Molimo te, Gospodine, za kamp koji predstoji, Gospode, da ti budeš, Gospode, uz mlade naše, Gospode, i one koji će ih voditi, Gospode moj. Ja te molim da tvoja slava, Gospode, bude tamo, Gospode. Hvala ti za to što ćeš ti voditi sve, Gospode. Hvala ti. Amen. I ovom prilikom, Isuse, želim ti se zahvaliti zato što si s nama u svakoj nevolji, Gospode. I hvala ti što ti činiš da sve ide na dobro onima koji tebe ljube, Gospode. Hvala ti za silnu ljubav, radost i mir. Hvala ti, Isuse. Slava ti, Isuse. Amen. Hvala vam. Mladi, dragocjen, bračni par. Znate, kad sjedite od ostraga ili tako, onda i vidite sve okolo sebe i šta se dešava i kako je. I neobično je drago meni kao čovjeku koji već dugo je u crkvi i koji primijeti kada neko ovako ljubi Gospodina i želi mu služiti. Sada ćemo pozvati tim za slavljanje, neka dođu, nastavit ćemo slaviti Gospodina. Možemo ustati svi i otvorimo naša srca, da bi ovo zaista što sam pročitao ovdje bilo istina, da ga ljubimo ne samo srcem, ne samo sa svom dušom, nego sa pameću, a i sa svojim tijelima i sa svim što imamo. Proslavimo Gospodina ovo jutro. Nadam se da ste spremni da slavimo Gospodina. A ako niste spremni, da ćete postati spremni kroz prvu, drugu pjesmu već negdje i da ćemo na kraju svi završiti ovaj set pjesama i slavljenja Gospodnjeg imena, radosni i spremni za Božju riječ. Prva pjesma kaže: Stijena si ti. Thank you.
ti, stjena si mog spasenja. Imenu tvom jedino vjerujem. Stjena spasenja, čvrsta si ti, na temelju dom uvijek ću stajati. Stjena si ti, jedini Gospod Isus Krist. Stjena, stjena si ti, stjena si mog spasenja. Gospodine, mi želimo tebi reći ovo jutro i želimo se podsjetiti da si ti naš mir i da si ti naša utvrda, Bože. Da si ti u našim problemima i da si ti u našim teškoćama i tegovama, Gospodine, zaklon i prava zaštita, Gospode. I pravi mir je u tebi, Gospodine. I zato tebe slavimo, uzižemo tvoje sveto ime. Dajemo slavu tebi ovo jutro, Gospode. Dajemo ti slavu jer si dostojan, Bože. I kao tvoj narod želimo ti dati slavu. Jer tebi ona pripada, Isuse, nikome drugome. Samo tebi, svetom i svemogućem Bogu. Aleluja, slava ti. U svim borbama ti si moj mir. Kada slomljen sam, snagu daješ mi, ti snaga si i ljubav sva i život moj, moja radost, moja utjeha. Slavim tvoju divnu milost i pjevam, pjevam
kada slomljen sam. Snagu daješ mi, ti snaga si, i ljubav sva, i život moj, moja radost, moja utjeha. Slavim tvoju divnu milost i pjevam, pjevam slava Gospodu mom. Slava Gospodu mom, jer dobar je i milosti i ljubi nas, on je predivan Gospod moj. Pjevam slava, pjevam slava Gospodu mom. Slava Gospodu mom, slava Gospodu mom, jer dobar je i milosti i ljubi nas, on je predivan Gospod slaviti, ja nje Bože, mi ćemo slaviti kralja nad svim, mi ćemo slaviti, ja nje Bože, mi ćemo slaviti ga, mi ćemo slaviti, ja slaviti kralja nad svim, mi
tebi, svi kličemo ti u radosti. Blagoslivljamo ime Bože, blagoslivljamo kralja na svi, blagoslivljamo ime Bože, mi blagoslivljamo ga, blagoslivljamo. Blagoslivljamo ime Bože, blagoslivljamo kralja nad svim, blagoslivljamo ime Bože, mi blagoslivljamo ga uzdignutim rukama, dolazimo tebi, svi kličemo ti u radosti i pjesmi, rukama do neba, do uzdignutim rukama dolazimo tebi, svi kličemo ti u radosti i pjesmi, rukama do neba, dok čude se svi, odgovor je da te volimo mi, odgovor je da te volimo. Odgovor je da te volimo mi. Gospod sa trona vlada svoj, spasite silni živi Bog. Slava i hvala časti moj, njemu pripada. Gospod sa trona vlada svoj, spasite silni živi Bog, slava i hvala časti moj, njemu pripada. Dan si sve hvale, slava Bogu vječnome, Kriste dostojan si slave, pravednošću
sa trona vlada svoj. Spasitelj sil mi živi, slava i hvala časti moj. Njemu pripada sveci predan si sve hvale, slava Bogu vječnome. Kriste dostojan si slave, pravednošću okrunjen. Slava, slava, aleluja. Trona vlada svoj, spasitelj silni živi Bog, slava i hvala časti moj, njemu pripada. Uz posljednju pjesmu prikupit ćemo dobrovoljni prilog. Pa bih molio brata Zvonka da dođe da nas povede u jednoj prikladnoj tematski uz propovjed. Nam, kakva radost nam, na grudima nosi nas on sam. Kad je u srcu mir da imamo, na grudima nosi nas on sam. Odmor, odmor, sad ga sloboda, sada je
Haleluja, slava Bogu. Slava Bogu i za odmor, i za tu slatku slobodu koju imamo u Kristu. Dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni, i ja ću vas okrijepiti, ili ja ću vam dati odmora. Amen. Jel poznajete taj odmor, tu vrstu odmora također? Bogu hvala za godišnje odmore. Govorit ću inače danas o odmoru, o počinku, tako da je to prikladno bilo i sjetio sam se malo knapal. Hvala bratu Zvonku i ekipi koji su uspjeli se prisjetiti onda ove pjesme koje smo nekoć i puno više i češće pjevali. Još jednom bih želio pozdraviti sve vas koji ste sa nama. Ja, pošto dobro ne vidim, moram pitati da li imamo tu nekoga iz daljega još, osim naših Švicaraca, Hilda i Brune. Jel tamo neko maše rukom? Možete ustati? Jel to Sanja? Sanja, možeš reći riječ koju nisi dugo bila u Osijeku, ili možda čak dođi ovdje. Hajde da te vide svi lijepo. Ja sam vidio na Facebooku, evo, otkriću vam tajnu, jučer da je Sanja bila tu u gradu, a čuo sam da dolazi, pa također i brat Drago iz Kanade, ne znam da li on tu, pa sam zato htio, dođi Sanja. Sanja je inače tu naša Osjećanka, ali je godinama već u Americi. Par puta smo se mimoišli kad smo se trebali naći, ja sam bio u Americi, ona je došla ovdje. Ona je i radila u dijelu gospodnjem ovdje sa nama prije nego što je otišla. Pa evo, Bogu zahvaljujemo za obitelj koja je sada s njom, ili dijelu obitelji. Suprug je bio u vojsci pa je sada umirovljen. Evo, reći možda par riječi zajednice. Hvala, drago mi je da smo ovdje nakon dugo, dugo vremena. Kao što vidite, mi se još navikamo na naše vrijeme. Mi smo ponijeli ljetne odjeće, još smo mislili na godišnjem smo, pa nisam mogla ni suknjicu obuća, nisam ni cipele našla, jer smo između dva stana, tako da sam u Japankama, što bi rekli, tipično Amerine. Ovo su moje kćerke, Mirjana i Madeline, i mi smo napokon uspjeli doći, jer kao što je Damir rekao, moj suprug je bio američki vojnik, pa smo se stalno seljakali, uvijek ljeto provodili negdje dulje, drugdje. Ali on je sad bio ozlijeđen, pa je u stvari u mirovini, pa on je mogao putovati. Ja rekla, ja i djeca odosmo, ti uživaj. Ali drago mi je vas jako vidjeti, ja sam pokušala ostati u kontaktu koliko sam mogla. I mi sad trenutno živimo blizu Bijele kuće u Marylandu, jer smo preselili iz Teksasa ponovno. I ja radim kao asistent odvjetnika i također radim kao državni tumač za zdravstveni odjel i za sudski odjel među našim ljudima, tako da zato još govorim hrvatski. Ali drago mi je vas vidjeti, jako mi je drago, me podsjeća puno na mlade dane. I drago mi je da je crkva, da ste živi, i jako mi je drago vidjeti da je Bog još uvijek na djelu. Amen, amen. Evo, dobrodošla još jednom. Hvala. I vidjet ćemo se, nadam se, ovih tjedana. Ako postoje tjedni, jel tako? Postoje pa tjedan, ali idemo u Pulu malo. Dobro, dobro. Da, i sve vas koji ste u Njemačkoj ili negdje drugdje, znam da je Marina došla, pozdravljam Marinu, sestru Macu također, dobrodošli. Vrijeme je kada su migracije sve učestalije, neki odlaze, neki dolaze, ali Bogu hvala da smo jedna obitelj i da pripadamo Kristu. Međutim, neki odlaze. Naš brat Leon, moreplovac, će sutra ili preksutra krenuti na put, pa hajde dođi na brzinu ovdje da se pomolimo za tebe. On će nas vjerojatno blagosiljati tamo s Grenlanda, Centralne Amerike, ide sad na drugu stranu, jel da? Tijekom ove godine bio na onoj strani istoka. Pa sjetite se Leona kao mladog vjernika, i ne samo njega, njegove djece i Marine koja ostaje tu. Želimo ti Božju zaštitu i ti ćeš moliti za nas, a mi ćemo se sjetiti tebe. Hajde da pognemo svoje glave u kratkoj molitvi. Nebeski Oče, hvala ti da pripadamo tebi. Hvala ti za tu silu grijeha koju si ti skršio i zla i otvorio nam oči, i hvala ti za Leona i Marinu da su postali naš brat i sestra, i njihova obitelj sada pripada tebi na ove daleke pute na koje on ide,
krstareći po svjetskim morima, molimo te da ga čuvaš, da ga zaštitiš, ali isto tako da ga okrijepiš i da ga upotrebiš, da bude svjetionik, da bude svjedok na brodu i na kopnu i kamo god krenuo, i neka radost tvoja i mir Gospodnji bude sa njim. U ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Sretan put i Božji blagoslov, brate Leone. Podsjetnik i na duhovno vrelo, došao je novi broj, moderna obitelj i obitelj Božja je tema ovoga broja. Sjećamo se i još jednog odmora, velikog odmora, kamo svi krećemo i sežemo. Naš brat Stjepan Glavačko, brat Pišta, njega smo ispratili ovaj tjedan, neki od vas ste bili spriječeni, pa možda niste se mogli odazvati, a najdugogodišnji i najstariji propovjednik, naš dugogodišnji starješina, se preselio gore, tamo u počinak Gospodnji. I tamo idemo i mi, i tamo ćemo se ponovno vidjeti. Ispratili smo ga zajedno i Bogu zahvaljujemo još jednom za obitelj i za sve one molitve koje je činio, propovjedi koje je propovjedao i sve dobro što je radio. Dobro je nasljedovati i dobre primjere, tako nas uči riječ Gospodnja. A mi, dok imamo života, dok imamo prilike, iskoristimo vrijeme. Piše da su dani zli, zato nemojmo olako s vremenom, koja je dragocjena kategorija, nego mudro iskorišćujemo vrijeme. Biblija je važan temelj. Ono što Bog kaže u svojoj riječi je uvijek važan naputak. A što Bog kaže, to je jako bitno. To ne smijemo prečuti, to ne smijemo olako uzeti. To trebamo čuti i onda i živjeti. Tema o odmoru ili o počinku, kao što znate, bila je i tema na našem bratskom zadnjem susretu, gdje je bilo oko 400 muškaraca u Sloveniji. I tamo je tema bila počinak, sa raznih strana smo o tome promišljali. I dok sam se i pripremao za tu temu, razmišljao sam o tome koliko je to rijetka tema. Vi koji ste redoviti u crkvi, vjerujem da niste mogli baš često slušati o temi počinka ili odmora. Puno češće govorimo o poslu. Ja sam, analizirajući svoje misli i svoj pristup, vrlo često spominjem i potičem sve nas na dobra djela, tako nas Božja riječ uči, i potičem nas da radimo. Isus kaže da treba raditi dok je dan, jer će doći noć kada više nitko neće moći raditi. Ali naš rad nije neko dodvoravanje Gospodu, u smislu da trebamo zaslužiti nešto ili zavrijediti. On nas toliko silno voli dok nismo još ništa učinili i ništa napravili. Čak i kad padnemo tako duboko kao što smo na početku ovdje slušali o ovom radu, iskoraku Božje ljubavi prema ovima koji su tako duboko pali, i tu ljubav Božja ne prestaje i ona ide još i traži izgubljene sinove i kćeri, i one koji padnu duboko, i oni koji su ubojice, i oni koji su kriminalci. Ostalo, mnogi od vas se sjećate knjige Na život i smrt i one priče o Davidu Wilkersonu, kako je Božja ljubav u njujorškom podzemlju bila djelotvorna i aktivna, i ona nije prestala, ona je i dalje aktivna. Ali ja neću danas toliko govoriti o tom dijelu koji je važan i koji s vremena na vrijeme trebamo ponavljati, jer Bog je na samom početku Biblije, čitamo, stvorio čovjeka sa svrhom, sa razlogom. Što je zapisano u postanku? Da čovjek ljenčari i niš ne radi? Ne, da obrađuje vrt i da ga čuva. To je bila svrha Božja. Mi znamo kako je sa teretom grijeha posao i rad postao čovjeku muka i teškoća. Sjećam se samo jedan put da smo propovjedali, ili ja, da sam propovjedao o odmoru, i to u kontekstu serijala 10 Božjih zapovijesti prije, ne znam koliko, 7-8 godina. I onda smo govorili o Božjoj zapovijesti: sjeti se
da svetkuješ, jel da? I danas samo nešto bitno drugačije želim govoriti o tome. I o onom fizičkom odmoru, ali i o ovom duhovnom odmoru o kojem smo već nešto spomenuli. I Bogu hvala za one uravnotežene pristupe Bibliji i životu. Blago uravnoteženima moram s vremena na vrijeme reći, jer povremeno vidimo da ljudi lako odu u jednu ili u drugu krajnost, na svakom području, pa tako i na ovome. Ja sam, prije nego što sam se obratio, bio umjereni lijenčin. Sada se nekako mogu smatrati umjerenim radoholikom. Ali uvijek iznova sežemo k tome da nađemo najbolji balans, da prepoznajemo recept za duhovno i fizičko zdravlje koje riječ Božja svakome od nas daruje. I mi želimo, nadam se svi, uskladiti svoj život prema Božjoj riječi. Kad to učinimo, to je najbolji recept za život, za jedno uspješno, za jedno bogato življenje u svakome pogledu. E sad, pravo pitanje se nameće koliko treba raditi i koliko se treba odmarati. 6 dana treba raditi, a onda se treba i odmoriti. I kako rekoh, nije lako tu naći uvijek pravi balans. Neki bi se samo odmarali, neki bi se samo zabavljali, neki bi samo išli u tu krajnost, a ne bi baš puno radili. Drugi opet, kao da ne znaju se odmarati. Nekad to bude čak i bijeg, nekad to može biti nervoza, a nekad opet može biti jedna prevelika vizija, jer mi smo spremni osuditi nekad iz svoje perspektive, ali nekada Gospod nam da tako veliku viziju da ne možeš sjediti i 4 sata svoje odraditi ili 8 i reći, aha, e sad je 12 ili 4 sata, sad sam završio, baš me briga, sad imam svoj život. Kada Gospod progovori, kad ti da viziju, kada te upravlja k nečemu velikom, nešto što je veće od tebe, nešto što ne možeš sam odraditi, a voliš Gospoda, ovako kako smo u uvodnom dijelu službe rekli, voliš ga svim srcem, svom snagom, nema ti važnijeg od njega, jer si svjestan njegove ljubavi, jer mu želiš zahvaliti svojim životom, jer si svjestan da ovo sve što prolazimo je tek samo sjena, da prolazi i nestaje, a da vječnost biva za svagda. E sad, mi u ovom našem jeziku i jezicima koji su nam srodni imamo vrlo zanimljive riječi i o neradu, o tome postoje različiti glagoli, dangubiti, zgubidaniti, ljenčariti, besposličariti, džabalebariti, a ima bogatih riječi i sinonima također i za posao, za raditi. Međutim, uvijek iznova trebamo se sjetiti da smo mi ovisni o Bogu. Da je Bog vlasnik svega, a da trebamo imati povjerenje u ono što on kaže. 30 mudrih izreka, a Salomon govori puno o odmoru, govori čak do te mjere da tko ne radi, neka i ne jede. Znamo i ovu drugu krajnost pohlepnog kapitalizma, gdje u medijima možete svako malo čuti i neki osjećate to i na svojoj koži, da nekim poslodavcima nikad nije dosta profita, pa vam ne bi dali ni plaću koju zaslužujete, niti sve one stvari koje idu uz to, jel da, mirovinska, zdravstvena i ostalo, ili, ne daj Bože, otpremninu, slobodne dane, godišnji odmor i tako dalje. To je jedna slika, ružna slika kapitalizma koju ne volimo i nad kojom se zgražamo. A Bog u Bibliji ne govori o tome. Naprotiv, stoji drugačije, da ne prođe, da ne zađe sunce, a da se radniku ne isplati njegova plaća, da kako to je u ono vrijeme kada se svakodnevno isplaćivala nadnica. Kad bi se samo više poslodavaca obratilo Bogu i bili manje pohlepni, a više širok. I onda bi našli
vjerojatno kroz obraćenje i odmoru gospodinu, a i odmora bi davali više možda svojim radnicima. Dakako, ima i ona druga krajnost, mi se sjećamo iz vremena socijalizma, gdje je vrijedila parola ne mogu mene toliko malo platiti koliko ja malo mogu raditi. Jel da, sjećate se neki od vas i te parole također. E sad, našao sam od nekih crkvenih otaca zanimljive zapise, jedan od njih je Tertulijan iz Kartage, negdje oko 200. godine on zapisuje ovako. Nedjeljom se predajemo radosti, svetkujući dan uskrsnuća gospodnjeg, slobodni svake brige i dužnosti, ostavljajući po strani svjetske poslove, da ne bismo dali mjesta đavlu. Vi se sjećate i prijepora prije par godina zakonodavnog pristupa, da li će se raditi ili se neće raditi i tako dalje. To je bila dilema i kršćana ono vrijeme, ali evo vidite do kojeg su zaključka oni došli. Da ste mogli biti nazočni na samom početku vremena i sada u retrospektivi se osvrnuti natrag i izabrati neki događaj iz biblijske povijesti, što biste izabrali? Da li bi htjeli biti nazočni tamo kada je Mojsije razdvajao Crveno more ili kada su se borili David i Golijat ili kada se dogodilo uskrsnuće? Zamislite biti prisutan i vidjeti tu silu Božju na djelu. Ili bi možda izabrali stvaranje svijeta. To bi bio dobar prizor, zar ne? U Postanku 2 nalazimo seriju prvoga, koji su nam jako važni ako želimo graditi svoj život na biblijskim temeljima. I tu se spominje u Postanku i prvi šabat, ili počinak, prvi odmor, i prvi dom, ako uzmete Edenski vrt da je bio dom, i prvi savez, i prvi brak. I zato je početak biblijskog zapisa vrlo dragocjen i vrlo važan. E sad u Postanku, drugom poglavlju, pročitat ćemo prvih četiri retka. Tako bude dovršeno nebo i zemlja sa svom svojom vojskom. I sedmoga dana Bog dovrši svoje djelo koje učini. I počinu sedmi dan od svega djela koje učini. I blagoslovi Bog sedmi dan i posveti, jer u taj dan počinu od svega djela svoga koje učini. To je postanak neba i zemlje, tako su stvarani. Riječ šabat se ovdje ne spominje, ali Mojsije kazuje o počinku, o odmoru. Riječ šabat, inače hebrejska riječ, znači odmoriti se, počinuti, prekinuti sa bilo kakvim radom ili poslom. Tri su različita počinka koje nalazimo u Bibliji. Ja ću vam ih kratko samo izložiti. Prvi je ovaj koji smo sada pročitali. Zamislite, to je Božji počinak. Bog se odmara. Da li se Bog umorio? Ne čitamo o tome. Izaija što više kaže, naš Bog ne sustaje, on se ne umara. Mladići se umaraju, malakšu, stari ljudi svakako. Ali Bog se ne umara. Ali on je dovršio svoje djelo, on je napravio posao i bijaše dobro. Sve što je Bog napravio, bilo je jako dobro. I onda čitamo da je Bog blagoslovio sedmi dan, i da je počinuo jer ima svoju svrhu. Bog je bezvremeni Bog. Mi smo vremeniti ljudi. U Božjim rukama je i naše vrijeme, ali i cijela vječnost. I toga trebamo biti svjesni, toga koncepta vremena. Istina, Bogu je jedan dan kao tisuću godina, tisuću godina kao jedan dan, ali tako nije sa nama. Zato Pavao kaže, iskorišćujte vrijeme. Zasigurno moramo si postaviti pitanje kakvi smo mi upravitelji tog ograničenog vremena, ograničenog broja dana, mjeseci i godina. Nitko od nas ni ne zna koliko ima još na lageru, koliko ima još ispred sebe
dana, mjeseci i godina. I zato je jako bitno da iskoristimo vrijeme koje nam je Bog podario. Sjetit ćete se sigurno i Mojsijeve molitve iz psalma 90. Nauči nas dane naše brojiti da steknemo mudro srce. Ali ljudi su vrlo često razapeti između dva lopova. Jedno je ono opterećenje i žaljenje za prošlošću, što se dogodilo, zašto se dogodilo, pa se nekad vraćamo i tamo na ono područje zaštićeno od Gospoda gdje stoji zabranjeno pecanje, jer đavao želi kroz naše misli, kroz nesmotrenosti ili zlobu drugih nekada nas vratiti na neko područje koje je pokriveno krvlju Kristovom, ali đavao bi rado da se peca tamo, da se vade stvari koje su milošću pokrivene, kojih više nema, i onda budemo opterećeni zbog te prošlosti. Ili neki drugi možda imaju više drugi problem, a to je brige oko budućnosti. Isus kaže nešto o tome, ne brinite se tjeskobno. Ne možete i onako ništa bitno u jednom dijelu promijeniti. U nekim sferama života mi možemo puno toga promijeniti, ali u nekima apsolutno ne možemo. I zato stresna tjeskoba, nemir, nam neće pomoći, samo će nam odmoći, a to nije Božji naputak. Naputak je Božji da budemo smireni u Gospodinu, da se prepustimo njegovim putovima i da će On izvesti sve na dobro, kako je rečeno, onima koji Boga ljube. Na kraju ne znamo kako, ali sve ide na neko dobro. Bog je stvorio čovjeka i to je bio vrhunac stvaranja. I kada je sve stvorio i rekao da je dobro, na kraju vrhunac dolazi počinak. Bog se odmara. I mi, ako smo iskreni, a trebali bismo biti u vremenu u kojem živimo, moramo priznati da je odmor, da je počinak važna čovjekova potreba. Nekad ljudi se možda malo prave važni, to obično radoholici čine, jel da? Pa onda si gotovo se hvale kako njima ne treba odmor, kako oni mogu samo raditi. Ima i onaj drugi kontrabalans koji sam spomenuo. Augustin veli, stvorio si nas za sebe i srca su naša nemirna dok se ne smire, dok se ne odmore, dok ne počinu u tebi, o Gospode. I dobro je priznati da jedini odmor koji nam je potreban je odmor u Gospodinu i da je naše tijelo također treba napuniti svoje rezerve, svoje potencijale, svoje baterije, jer nismo nepregorivi. I itekako ima ovo tijelo i naše emocije, i naša psiha, i duhovni čovjek svoje zakonitosti. To je dakle počinak Božjeg stvaranja, Božji počinak. Ali onda nalazimo ono što je zapisano u Starom Zavjetu kao počinak Božjeg naroda, izraelski počinak ili nacionalni šabat. I dobro poslušajte, jer ljudi znaju miješati dvije, tri kategorije i onda se izgube u nekom legalizmu ili fanatizmu. Tek u izlasku u 16. poglavlju, tamo 23, spominje se ovaj naputak ili odredba za skupljanje hrane. Sjećate se, Bog je oslobodio na jedan fantastičan način svoj narod, njega izabrao po svojoj odluci. I nakon 400 godine ropstva, možete si zamisliti, 400 godina, to je 4 stoljeća. Nakon sveg tog dugog vremena, već se i mentalitet i kultura promijeni, jel da se navikneš biti robom, Bog ih oslobađa i vodi ih onda prema obećanoj zemlji. Slika je da kako sve to u Starom Zavjetu, ono slika Novog Zavjeta, što će doći. I onda čitamo o tome da Bog daje Izraelu zapovijest. Sjeti se da svetkuješ dan subotnji. I onda stoji tamo zapisano detalji kako to treba izgledati i pročitat ćemo sada iz izlaska. Sjeti se da svetkuješ dan subotnji, 6 dana radi i obavlja i sav svoj posao, 7. je dana subota, počinak posvećen Jahvi, Bogu svojemu.
Tada nikakva posla nemoj raditi, niti ni tvoj sin, ni tvoja kći, ni tvoj sluga, ni tvoja sluškinja, ni tvoja živina, niti stranac koji se nađe unutar tvojih vrata. Taj Jahve 6 dana stvarao nebo, zemlju i more i sve što je u njima, a 7. dana počinuo. Stoga je Jahve blagoslovio i posvetio dan subotnji. To je bila odredba usmjerena i dana narodu Božje. Oni su trebali stvoritelja svoga štovati. Nažalost, vi znajete da su bili okruženi narodima koji su kumire, idole štovali, njima se klanjali. A Izrael je trebao biti drugačiji. Jedino Bogu svome se treba klanjati. Šema Izrael, jel da znamo taj povik Mojsije. Šabat je trebao biti jedna diferencijacija, jedno razlikovanje od svih naroda kao i mnoge druge stvari. Oni su trebali biti odvojen, sveti narod, Bogu posvećen. Šabat je bio ne samo religiozna obaveza, ono je bio i humanitarni čin. Također, primijetili ste, i životinje, i stranci, i sluškinje, svi su trebali počinuti, svi su se trebali malo odmoriti. I ne samo to. Gospod određuje u Starom Zavetu da se svaka 7. godina, da bude nazvana posebnom ili sabatikalom, i da se onda tamo događaju dragocjene stvari, odmora, otpusta, a onda svaka 50. se proziva jubilejska. Čitali ste i čitate Stari Zavet, nadam se da o tome ne moram puno govoriti. To je bio znak između Izraela, naroda Božjeg i Gospoda. Još je nešto bilo važno, a to je bilo, šabat je bio slika oslobođenja iz Egipta, o kojem sam već spomenuo nešto. I sve te subote i paske su bili podsjetnici narodu na počinak u obećanoj zemlji. Nažalost, znamo tužnu priču. Izrael, koji je trebao biti svjedok svim narodima, misijski usmjeren, najviše blagoslovljen, je podbacio, iznevjerio. Do te mjere da se Izrael sam podijelio, da je sve one proroke i sve ono što je Bog pokušavao i slao, sve je bilo odbijeno, prezreno, i onda je nastalo opet 400 godina šutnje tog intertestamentalnog perioda između Starog Zavjeta i Novog Zavjeta. I onda dolazi Ivan Krstitelj i najavljuje Isusa Krista, a Isus dolazi i kaže: subota je za čovjeka, a ne čovjek za subotu. I donosi jedan novi zakon, zakon milosti, zakon ljubavi. On dolazi da ostvari Mojsijev zakon i Stari Zavjet i da se ostvari pismo u cijelosti. Farizeji su, nažalost, tu prtljali u jednoj dobroj nakani. Mišna je bila napravljena, bilo cijeli niz odredbi što se sve smije. I to je došlo do paradoksa, da li i koliko smiješ koraka napraviti na dan počinka, što sve smiješ, ajte, smiješ, staj malo, sada napravim paradoks, da smiješ staviti zubalo, što smiješ kuhati i tako dalje. Ali to nije bila svrha, to nije bila namjena. Bog voli čovjeka i želi mu dobro. Nažalost, i ljudi, kršćani, ne razumiju uvijek pismo, niti Gospoda, niti njegove namjere, nego nam se čini da nam Gospod samo daje bezbroj pravila i da nas želi udaviti sa najrazličitijim zapovjestima i pravilima, a nipošto nije tako. Ako ljubimo Gospoda svim srcem, dušom, snagom, ako nam je stalo što on kaže, a sve što on kaže je nama u prilog, nama na korist, a proslavlja njega i daje odličan primjer svjedočanstva onima oko nas, onda ne bi trebalo biti ozbiljne zapreke da ga poslušamo. I sad dolazimo do onog trećeg, i s tim ću zaključiti, a to je onaj duhovni šabat. Ono što vrijedi za nas. Bog je odmarao i odmara. On je prekinuo svoj šabat u to vrijeme kada je čovjek pao, pa se prestao odmarati i počeo tražiti izgubljenog čovjeka. I on to radi
i dan danas. Međutim, za nas ne vrijede one sve religijske odredbe mozaičkog Mojsijevog zakona, jer po Kristu dobivamo nešto novo. U Hebrejima 4 nalazimo jako dragocjen tekst onoga što vrijedi za nas novozavjetne kršćane, taj počinak kršćana. I tu autor donosi zajedno počinak Božjeg stvaranja, ono se ne križa, nego se samo stavlja kao jedna zanimljiva sinergija. I onda se spominje Izraelov počinak da bi se naglasilo i da bi se poučilo kršćane o duhovnom počinku koji oni imaju u Kristu. A vjernici, kako rekoh, nisu više u jarmu zakona, već Božje ljubavi i slobode. Poslušajte 4. poglavlje poslanice Hebrejima. Treba nam se dakle bojati da se slučajno komu od vas, dok još vrijedi obećanje za ulazak u njegov počinak, ne čini da je zakasnio. I mi smo sigurno primili radosnu vijest kao i oni, ali njima riječ koju su čuli nije koristila ništa, jer se nisu pridružili onima koji su je s vjerom čuli. U počinak, naime, ulazimo mi, vjernici, prema onome što je rekao, tako se zakleh u sržbi svojoj, ne, neće ući u počinak moj, iako su djela njegova dovršena od postanka svijeta, jer je negdje ovako rekao za 7. dan. Bog počinu 7. dan od svih djela svojih. Ipak, opet veli na ovom mjestu, ne, neće ući u počinak moj. Prema tome, budući da ostaje činjenica da neki moraju ući u njih, budući da oni koji su prvi primili radosnu vijest nisu u njih ušli zbog neposluha, ponovno Bog određuje jedan dan, neko danas, kad u Davidu nakon toliko vremena veli, kako je gore rečeno, danas kad čujete glas njegov, ne otvrdnite srca svoja. Zbilja, da ih je Jošua uveo u počinak, ne bi poslije toga Bog govorio o drugom danu. Prema tome, preostaje narodu Božjemu neki subotni počinak, jer tko je ušao u počinak njegov i sam je počinuo od djela svojih, kao i Bog od svojih. Žurimo se, dakle, ući u onaj počinak da tko ne pogine, pružajući isti primjer neposluha. I na kraju znamo, prvi kršćani su se nalazili koliko puta? Što stoji u Djelima apostolskim? Koliko se rana crkva u koji dan nalazila? Svakodnevno prvo. Je li tako? Svakodnevno su se nalazili kao po dogovoru, jel da, lomili kruh i čitamo tamo izvješće u Djelima 2. I onda kroz neko vrijeme su nastavili na ovaj način. Židovi su jedno vrijeme održavali i nalazili se kršćani u subotu, a kršćani pogani u nedjelju. Međutim, tu nije bilo prijepora na saboru u Jeruzalemu, ništa se nije iz Mojsijevog zakona dodavalo. Mi znamo da Isus uskrsnuo u nedjelju, da je Duh Sveti došao u nedjelju, da se Isus objavljivao u nedjelju, ali mi ne slavimo dan, mi slavimo Krista. I tu se lako pobrkaju stvari kad se govori o danu gospodnje. Vi znate da Ivan spomenuo dan gospodnji i da je vidio viziju onoga što se dogodilo i to je zapisano u otkrivenju. Najkraće u par rečenica možemo to sumirati ovako. Židovski šabat, počinak, je simbol staroga zavjeta. Prvo, radiš, pa se onda odmaraš. Međutim, počinak u Novom Zavjetu je drugačiji. Dan gospodnji je simbol Novog Zavjeta, simbol je milosti. Prvo primiš i dođeš Kristu, primiš milost njegovu, vjeruješ u njega, nađeš počinak u njemu, a onda radiš. Radiš zato što si dio Kristova tijela i zato što svaki dio Kristova tijela ima svoju funkciju. I kako rekoh na početku, ne radimo da se da gospoda umilostivimo ili da mu se dodvorimo, nego da pokažemo koliko smo njemu zahvalni, koliko ga istinski volimo, ono pitanje sa početka, jel da, koliko volimo? Jel volimo zato što se jako fino osjećamo samo, iako i osjećaj također u tom paketu, ali ne osjećamo se uvijek. Ali kad se ne osjećamo, onda smo poslušni i volimo ga u cijelosti, na način kako trebamo.
Efežanima nas podsjeća Pavao da nismo spašeni po djelima, nego po milosti. I to je razlika, dakle, temeljna između starog i novog zavjeta. E sad, mi nismo pozvani ni nešto drugo kao novozavjetni kršćani, nego na slobodu i na zakon Kristove ljubavi. Nismo pozvani da budemo neki novi farizeji, ali isto tako nismo pozvani niti da budemo neki samoživi kršćani koji određuju neka svoja privatna pravila. Pozvani smo na odgovorno učeništvo. Ja bih postavio pitanje ponovno svima nama, jeste li svjesni koliko naš rad i kako naš rad i naš odmor oslikava naš odnos sa Bogom. I volio bih zadnjih 5 minuta, pozvat ću vas za trenutak, da se molimo možda po 3, 4 i da malo promislimo o tome kako i koliko radimo i kako i koliko se odmaramo i na koji način to proslavlja Gospodina i na kraju krajeva i što i kako to možemo popraviti. Jer Božja riječ nije dana samo olako i ovako, nego da u nama nešto dotakne, da u nama nešto promijeni, ako smo na dobrom pravcu, da utvrdi taj pravac, ako je neka stramputica, ako previše radimo ili previše ljenčarimo, da nas Gospod stavi na svoj pravi put. Dakle, zasigurno Bog nam daje počinak. Jednoga dana bit ćemo na velikom odmoru, tamo kod Gospodina. Do tada valja još slušati Gospodina i odmarati se i počinuti, a isto tako i raditi. Bog zna kako nas je sazdao i ja bih vam mogao pričati sada puno o tome koliko i neki od vas znadete neka područja bolje od mene. Agronomi imaju razloga isto razumjeti ovaj dio naputaka i u Starom Zavjetu kad se zemlja treba odmoriti, koliko se obnavlja onda onih dobrih čestica, minerala i svega što je potrebno da zemlja donese još bolju žetvu i berbu. A i mi također moramo napuniti baterije, opustiti se, ali uvijek sa fokusom na Gospodina. Tu je još jedno zanimljivo svjedočanstvo, bilo je u ono vrijeme, a isto tako vrijedi i za nas danas, a to je kako će drugi ljudi koji ne poznaju Boga shvatiti i razumjeti to kad se neko odmara i posveti Gospodinu. Pa moraš raditi, jel da, pa tu je konkurencija, pa propade biznis ako ne radiš koliko misliš da treba. A mi znamo, nedjelja ili subota ili bilo koji drugi dan bez Isusa u biti nema značaja. Onaj koji istinski voli Gospoda će mariti za njegove zapovijesti, tako i stoji u Novom Zavjetu. I sjetimo se da je to i trajan podsjetnik na pobjedu uskrsnuća. Bog nam ne stavlja neke nove ili teške terete, nego kaže, dođite k meni svi koji ste umorni, opterećeni, ja ću vam dati odmor. I onda spominje lako breme i njegov laki jaram. Hajdemo sada zaključiti ovo bogoslužje na takav način da se okrenemo jednim drugima, budite slobodni i malo se kratko pomolite, evo 5 minuta, ne trebamo više. Promislite iskreno pred Gospodinom koliko se odmarate, koliko radite i kako to možete još popraviti.
Odmor, odmor, slatka sloboda sada je. Odmor, odmor, na grudima nosi nas on sam. Slava Bogu. Ustanimo i prije molitve zaključne, želio bih samo još pozvati vas i u srijedu na bogoslužje. Sa nama su, danas ih nismo predstavljali, braća, lideri, pastori iz nekoliko zemalja, uglavnom istočne Europe, i oni će nam služiti, nešto više ćemo čuti od njih i u srijedu, pa pozdrav ovom priliku i njima. Hajde da sada zaključimo sa riječi molitve. Damire, izvoli. Gospodine, hvala ti na tvoje riječi koje nam je govorila ovog dana. Gospodine, hvala ti na tvojoj ljubavi i molimo te da nas ona prati, Gospodine, u našem životu. Sada kad odlazimo svojim kućama, da možemo biti primjer za tebe i svjetlo za tebe, Isuse. Neka tvoj blagoslov bude nad svima bolesnima, nad svima onima koji su u potrebi. Ti sve nas blagoslovi, čuvaj i neka tvoj mir počiva na našim srcima. Amen. Pođimo u miru Božem.